S lisicama na rukama stigao je u Županijsko državno odvjetništvo. Prijeti mu maksimalno 15 godina zatvora. Zbog čega je napao najboljeg prijatelja s kojim je te večer izašao van na omiljeno okupljalište u grad i ostavio ga u nesvijesti na parkiralištu, svoje postupke morat će objasniti sudu. Mještani u selu iz kojeg su obojica šokirani. Mladići su bili nerazdvojni od djetinjstva. Za život 21-godišnjeg mladića liječnici su se borili od trenutka kada su stigli na mjesto tragedije. Reanimacija je počela već u vozilu hitne pomoći. Nastavljena je u bolnici, ali ozljede su bile preteške. Mladi vojnik na smrt je izudaran i ostavljen. Nakon reanimacije i prijema u jedinicu intenzivnog liječenja uslijedila je intenzivna borba za mladi život. Nažalost, naš sugrađanin je podlegao ozljedama i preminuo jutros. Što je moglo dovesti do takvog ponašanja, nikome nije jasno. U selu nevjerica. Kako me šokira, to je događaj stvarno užasan. Mislim da nije namjerno to učinio, jer ipak su bili najbolji prijatelji. A agresivnost danas u svim dijelovima društva se ispoljava. Osim prijateljstva, mladić je međusobno vezao i nogometni teren. Napadač na poziciji golmana, a usmrćeni mladić na poziciji stopera. Ne mogu vjerovati da se tak nešto može dogoditi. A pogotovo da tak dva prijatelja mogu nešto napraviti. Jedna velika žalost za sve. Iz nogometnog kluba dobro su upoznati s vojnikom. Bio jako dobar sportaš i volio je kad mu se nešto rekao kad pogriješi, on je to popravio. Ja sam ga gurao skroz, pa ne bi ja mačku zgazio, vjerujem. Ali i s napadačem. Pravio probleme, svađao se sa svima igračima se svađao. Ali nikad rekao da bi on tako što napravio. Ne vjerujem ni sad, još dalje. Sve češću brutalnost među vršnjacima vidi i struka. Bih rekla da danas, evo ja i kroz svoju praksu i kroz rad s mladima vidim da ima više, evo stvarno kako ste rekli, brutalnih obrazaca ponašanja mladih ljudi jednih prema drugima, što je nekako u vezi i sa manjkavim razvojem empatije, a što je naravno vezano i sa nekom digitalnom tehnologijom, društvenim mrežama, svim onim sadržajima kojima su oni jako izloženi i što utječe negativno, nepovoljno na razvoj empatije. Riječi sućuti obitelji preminulog mladića uputili su i ministar Banožić te admiral Hranj.